Dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u novosti. Danas se na zagrebačkom Kvaternikovom trgu održala najiščekivanija modna revija godine. Modni dizajner Ivan Fedor predstavio je svoju reviju pod nazivom Trenirke nonšalantno kroz 2014. godinu. Na popularnom Kvatriću naš je kolega Domagoj Puškarić. Domagoj, čujemo li se? Ivane, čujemo se, Bog. Reci nam, kako je sada na Kvaternikovom trgu? Što se događa? Evo dakle, meni iza leđa netom je završila modna revija pod nazivom Trenirke nonšalantno u 2014. Iskoristili smo priliku i prije same izložbe smo porazgovarali sa njenim autorom Ivanom Fedorom, kojeg su kolege posjetile u njegovoj nastavi. Pa pogledajmo što su snimili. Slavni zaljubljenik u nogomet i modu Ivan Fedor proveo nas je kroz svoj dom. Prvo nam je pokazao dnevnu sobu. Ovo je moja dnevna soba, dakle tu se sa svojim tapirom, tu se družimo, imamo tamo bazen. Bazen. Ali ima tapir ime. Ima tapir, se zove Frane. Frane iz Omiša. Ne, Frane iz Brazila. A zatim nas je odveo do spavaće sobe prepune zmija gdje je dao intervju našem novinaru JJS-u. Dakle, ja sam tu reviju pripremao 7 godina i očekuje se jedno 10 ljudi. To će biti dakle najnovije trenirke. To će biti trenirke svih stilova za sve ljude. Jeste li još nešto malo o vašoj toj trenjaci? To je novi dizajn, koliko sam čuo. Da, to je najnoviji dizajn. Dakle, to su takvi materijali koji nisu viđeni na ovim prostorima i ne bi ništa više o tome govorio, ne smijem. Postoji mogućnost da odem u Brazil, ali ne bi sad na tome. Brazil, to je Južna Amerika? Da, to je Južna Amerika. Vidjeli smo kako Ivan Fedor bez straha živi sa svojim ljubimcima, tapirima i zmijama. A kako je to izgledalo na modnoj reviji, trenirke, nonšalantno kroz 2014. Pogledajmo u nastavku. Bila je to nada sve zanimljiva izložba i kreacije koje nam je pripremio Ivan Fedor zaista su neobične. Sljedeća izložba na rasporedu je za točno 4 godine i evo, za danas to je sve sa Kvaternikovog trga. Ivane? Hvala Domagoje. A sada vijesti svijeta. Iz Brazila, točnije iz stožera FIFA, stižu nam najnovije informacije. Otkrivena je nova vrsta hrvatskog navijača. Iako vlasti u Brazilu čine sve kako bi spriječile najezdu, čini se da je to nemoguće. Nova vrsta hrvatskog navijača najotpornija i najfleksibilnija do sada. Naša televizija posjeduje ekskluzivne amaterske snimke iz jednog doma u Brazilu gdje sve to možete vidjeti uživo. Upozoravamo mlađe gledatelje da su iduće snimke uznemirujuće, pa ih molimo da ih gledaju uz pratnju odrasle osobe.
Metal. Svašta. Prije samo kraja, poruke naših promidžbenih sponzora. Zehi, Ivan Fedorni, ipte onajaći vas. To bi bilo sve za večeras, poštovani gledatelji. Hvala vam na pažnji i želimo vam ugodnu i laku noć. Doviđenja.